Tačno je 30 godina od najtežeg napada na Dubrovnik, koji mnogi ocjenjuju kao najsramniji čin u crnogorskoj istoriji. Marko Sjekavica prije tačno 3 decenije bio je u Starom gradu dok su padale granate i svjedok je bolne istorije. I to je nešto što je frapantno, kako je to počelo od danas do sutra, zapravo što se tiče svakodnevnog života u Dubrovniku, jer to je bilo manje više bar za jednog dječaka od 10 godina ljeto koji svako drugo sa kupanjem, sa odlascima na barku, sa igranjem sa prijateljima i odjednom od danas do sutra 1.10.1991. smo prestali živjeti taj jedan prilično opušten i lagodan život i počeli smo živjeti u skloništu bez vode, bez struje. Marko ističe da su to sjećanja koje ostaju za cijeli život, ali su njega, na sreću, usmjerila ka traženju mira i izgradnji zajedničke budućnosti. Poručuje da se cijeli region mora na adekvatan način suočiti s prošlošću. Ukoliko se adekvatno s njom ne suočimo, mislim da se kao bumerang može vratiti. To smo vidjeli isto tako na primjeru sukoba u 90-ima, da su se mnoge stvari koje nažalost nisu bile adekvatno riješene iz Drugog svjetskog rata, te stvari na ovaj ili onaj način ponovile. I isto tako postoji vrlo realna opasnost da će se još jednom ponoviti, jer kao društva nismo dovoljno uz ogradu onoga što su napravili pojedinci, uz ogradu onoga što su napravile mnoge nevladine organizacije i hvala im na tome, kao društva i pogotovo kao nositelji političke vlasti nije se dogodilo to jedno adekvatno suočavanje sa prošlošću. Saglasan je s tim i novinar Luko Brajlo, koji je prije 30 godina izvještavao iz Dubrovnika. Mladi ljudi i s jedne i s druge strane, dakle gore na Crnoj Gori i Hrvatskoj, moraju znati elementarne činjenice. Ne zato da bi jedni drugima zabijali prste u oko, da bi jedni druge tužakali, slali po međunarodnim sudovima, nego da znaju što se događalo 30 godina prije. Zašto za ovih 30 godina vlastima i sa jedne i sa druge strane nije bilo u interesu da događaji iz 90-ih budu rasvjetljeni? Na tim najbolnijim temama oni grade svoje političke karijere, da se na upravo tim temama najviše zadržavaju na vlasti, jer je to ono što njih uglavnom povezuje. Nevladina organizacija Građanska alijansa u okviru škole političkih studija organizovala je studijsku posjetu Dubrovniku kao korak ka suočavanju s prošlošću. Ipak, navode iz Građanske alijanse, nadležne institucije nisu radile dovoljno po tom pitanju. Kada je u pitanju napad na Dubrovnik, moram reći da ova priča, nažalost, nema epilog i da nalogodavci tog događaja, nažalost, nisu procesuirani i nisu kažnjeni. Do danas u Crnoj Gori nije pokrenut ni jedan krivični postupak zbog ratnih zločina tokom opsade Dubrovnika, iako je poznato da su se dogodili zločini nad civilnim stanovništvom i da je uništavana i privatna i javna imovina bez vojne potrebe koja bi to opravdala. Niko od tadašnjih crnogorskih zvaničnika, od kojih su neki i danas na najvažnijim državničkim funkcijama, nije sudski procesuiran za događaje na području Dubrovnika.